ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva, ni ljubavi. Šta mi preostaje za vam obećanje? Ove pobjede moramo slaviti. Ova vlada vodila je tajne pregovore. Narod koji zaboravlja svoju prošlost ponavlja svoje tragedije. Ovo su bile prilike. Najkraće kazano, može se ovako postaviti stvari. Mislim da je sa mojom presudom došlo jedno novo svjetlo, jedna istina. Ja ne lažem, niti izgovaram laži, samo povremeno govorim neistinu, a to je puno pristojnije. Hvala. Poligraf. Politički grafikon. EU izbori 2014. Dobro vam jutro, poštovani slušatelji, želi urednica današnjega poligrafa Milena Jukić-Ugrin. U ponoć istječe rok za prijavu stranačkih lista za Europski parlament, a prije roka i službenoga početka kampanje u poligrafu sučeljavamo tri stare i tri nove političke opcije, koje će 25. svibnja na svoj prvi test. Kampanja nikada dulja, čak 47 dana. Na čemu će stranke graditi? Na prošlosti, sadašnjosti ili budućnosti? Kako uvjeriti birače da iziđu na izbore, da se ne bi ponovio lanjski porazni odziv od 20%. Kako objasniti građanima da izbore moraju platiti svi, a profitira za sad samo 11 veličanstvenih? I zašto živimo lošije nakon ulaska u Europsku uniju? Naime, danas će više od 40.000 ljudi na ulicama Brisela prosvjedovati protiv mjera štednje, a za radna mjesta. Dobro jutro želim i svojim gostima, to su Tonino Picula, peti na listi Kukuriku koalicije. Dobro jutro, hvala na pozivu. Mirela Holi, prva na listi ORAH-a. Hvala na pozivu. Nikola Vuljanić, nositelj liste Hrvatskih laburista. Dobro jutro i hvala na pozivu. Nikica Gabrić, nositelj liste Nacionalnog foruma. Dobro jutro. Stjepan Ribić, peti na listi Saveza za Hrvatsku. Dobro jutro. I svakoga trenutka u naš studio trebao bi doći Andrej Plenković, nositelj HDZ-ove koalicijske liste. Pa počnimo odmah s vladajućima. Gospodine Picula, predstojići će izbori ponajprije biti prva najmasovnija anketa o popularnosti stranaka. Teško da bi itko sada bio SDP u koži s obzirom na najnovije afere, javno zanimaju koliko su pale političke dionice glavnim konkurentima SDP-u i HDZ-u, odnosno koliko su porasle igračima u usponu, ORAH-u, Savezu za Hrvatsku i Nacionalnom forumu. SDP nije privatna prčija Zorana Milanovića, Merceli Sabu moraju biti suspendirani, Milanović nije procjenitelj štete, on je počinitelj štete, rekla je Aleksandra Kolarić, vaša bivša članica, ali kaže SDP-ovka i dalje u srcu. Drugi SDP-ovac jučer na društvenim mrežama, na Facebooku, a isto tako na Hrvatskoj televiziji, kaže, citirao je pokojnoga Ivicu Račana i rekao, vlast se može izgubiti, ali obraz ne. Naslovi vrište, Zoran Milanović danas je zakucao posljednji čavao lijes političke vjerodostojnosti SDP-a, koji stalno govori, mi smo drugčiji, mi smo bolji od drugih. Neće vam biti lako braniti SDP danas u emisiji i na izborima. Bili ste lani prvi po broju glasova. Sad ste na petom mjestu. Borba će biti teška. Izvolite. Hvala lijepo prije svega na jednoj prilično točnoj situaciji u kojoj se moja stranka sada nalazi, ali ste već u prvoj rečenici kazali nešto što me inspiriralo da vam odgovorim kratko, naravno. Da nije lako danas biti u SDP-ovoj koži. Ja sam u SDP-ovoj koži već 24 godine i u njoj mi nije tjesno. Prošao sam sa strankom, naravno, različite faze u kojoj je naravno trebalo dokazivati vjerodostojnost. Bilo je dosta tu i neuspjeha, bilo je i gubitaka, bilo je naravno i dobrih i loših dana. Ali ovo što se doista sada događa sa SDP-om je uglavnom jedna jedinstvena situacija u kojoj smo stranka na vlasti. Nisu više ni ratna, ni neposredno poratna vremena. Članica smo Europske unije i sasvim je točno i taj dojam kod građana ne treba poricati. Ima se dojam da živimo u vremenu ozbiljnih problema, od kojih većina nije uvezana, nego su samonikli, odnosno proizvedeni su unutar granica i vlast za njih snosi veliku odgovornost, kao što i vladajuća stranka u koaliciji SDP također snosi posebno tešku odgovornost, ali to je naravno i vrijeme da se vrlo iskreno progovori o tim problemima, da se situacija ne maskira, da se poduzmu prije svega politički potezi kako bi se ojačalo povjerenje
i naprosto nastavilo dalje. Ja se vjerujem da ću ja dati svoj doprinos. Dobro, idemo kratko i konkretno, jer puno nas je, evo, 7 ukupno u studiju, 6 vas, pa onda još smatrate li da Sabo i Merzel čine veliku štetu i da to treba što prije riješiti na predsjedništvu stranke i na glavnom odboru? Apsolutno. Dakle, jesu li oni trebali dati ostavke na svoje funkcije? Apsolutno, to je prije svega problem političke vjerodostojnosti. Ukoliko predsjednik stranke i predsjedništvo kao najpozvaniji statutom određeni za to ne preuzmu političku odgovornost da riješi ovu situaciju, onda će građani politički sankcionirati SDP. Dobro jutro želim gospodinu Andreju Plenkoviću koji je prije koji trenutak ušao u naš studij, u našu emisiju. Dobro nam došli. Dobro jutro, lijepi pozdrav gledateljima, slušateljima i kolegama, gostima i kandidatima. Gospodine Plenkoviću, vi ćete biti ili vi ste prvi na listi HDZ-a, dakle nositelj liste koja će biti objavljena danas. Točno. Službeno. Da, mi danas u 11 sati imamo službeno predstavljanje liste i nakon toga idemo u Državno izborno povjerenstvo predati listu u zakonskom roku. Imena su poznata, to je predsjedništvo i nacionalno vijeće odlučilo u srijedu na sastanku u Varaždinskim Toplicama. Možete li reći ukratko kako ide redoslijed na listi? Znamo za prva 4 mjesta, 5 zapravo. Pa dakle, ono što je jako važno kod Hrvatske demokratske zajednice i naših koalicijskih partnera je da smo mi pokazali visoko povjerenje u zastupnike koji su ovaj mandat, dakle prvi mini mandat odradili do sada. Dakle, na prva 4 mjesta su dakle i kolegica Šuica, i kolegica Maletić i kolega Stier. Nakon toga idu naši koalicijski partneri iz HSS-a, gospođa Petir, iz HSP Ante Starčević, gospođa Tomašić. I nakon toga, da sada ne uzimam vrijeme sa ovim ljudi. Idemo samo kratko. Pravajući listu, dakle, visoko povjerenje u rad ljudi do sada, kvalitetan snažan program na platformi Europske pučke stranke, usvojena na kongresu u Dublinu, od reformi do rasta i zapošljavanja, upravo na onim ključnim temama koje je Pučka stranka u okviru Europske komisije putem naših povjerenika, a isto tako u nizu ključnih država članica provodila u proteklom razdoblju, a to je naš cilj za 2014. 2019. konsolidacija, stvaranje kvalitetnog okvira, potpora poduzetništvu, manji porezi i naglasak naravno na boljitku građana i u Hrvatskoj i u Europskoj uniji i ravnomjeran regionalni razvoj Hrvatske. Dobro, puno nas je, rekla sam uvodno, svatko od vas, lijepo vas molim da u minutu nastoji odgovoriti na moje pitanje, tako da bismo svi došli da promijenimo što više pitanja, da odgovorite na što više. HDZ u izbornu utrku ulazi također s utegom nepravomoćne presude za kriminal u vrhu stranke i svježom aferom Milijana Brkića s prepisivanjem diplome, ni vama neće biti lako. Pa mislim da što se tiče nepravomoćnih presuda, nema potrebe da ih ovdje komentiram. Stranka će iskoristiti sve pravne lijekove koji su joj na raspolaganju. A što se tiče kolege glavnog tajnika Brkića, on je dao svoj mandat na raspolaganje. Jasan je stav stranke da čekamo završetak i upravnog postupka i upravnog spora i nakon toga će se donijeti odgovarajuća odluka. Dobro, još jedno pitanje, pa onda idemo dati riječ ostalim našim cijenjenim gostima. Mislite li da možete ponoviti prošlogodišnji uspjeh, naime nemamo više 12 kandidata nego 11, hoće li se ove afere SDP-a i HDZ-a odraziti na to da dvije najveće stranke, odnosno njihove koalicije, dobiju nešto manji broj zastupnika u Europarlamentu? Pa vi se sjećate i prošle godine da su sva predizborna istraživanja upućivala na to da će HDZ i partneri dobiti manje zastupnika nego što je dobio. Mi smo na tim izborima odnijeli pobjedu, dobili 6 mandata, 5 HDZ-ovih plus HSP. Mi idemo sa ciljem da ponovimo taj rezultat. Točno je situacija drukčija, sada ima samo 11 zastupnika. Naravno da je teza o tome da će snaga svakog europskog zastupnika koji je izabran iz Hrvatsko-Europski parlament biti multiplicirana snagom njegove političke skupine i smatram da je izuzetno važno da građani znaju kada biraju nekoga sa lista koje će biti ponuđene na ovim izborima, da točno znaju gdje on pripada, za što se zalaže i za što stoji u parlamentu, naravno u interesu Hrvatske. Hvala lijepa. Poslušajmo još jednoga europarlamentarca u našem studiju. Dakle, kao što sam rekla na početku, da imamo 3 stare, uvjetno rečeno, i 3 nove snage na političkoj sceni koje se natječu na europarlamentarnim izborima. Gospodine Vuljaniću, vrijedan ste europarlamentarac i poput gospodina Plenkovića, gospodina Picule, vrlo ste često citirani i u Briselu i u Hrvatskoj. No, hoće li to biti dovoljno da ostanete idućih 5 godina ili se što više nadate kako će vam se u Briselu pridružiti još netko s vaše liste? Ankete govore da smo na uzlaznom trendu i da se taj, što kažete, uporni rad i,
i način prezentiranja našeg viđenja situacije u Europi isplatio. Sasvim sam siguran da će građani Hrvatske to prepoznati, jer zapravo jedini koji nudimo nekakva nova rješenja. Možda ovakva Europa i ovakva Hrvatska sa naglaskom na krupnom kapitalu, velikim gazdama kojima treba smanjiti poreze da bi bolje funkcionirali i tome slično, možda je to u nekoj liberalnoj ekonomskoj teoriji i dobro. Možda je to, neću govoriti o tome da li je to moralno, ali očito neučinkovito. Svaki dan sve više ljudi je sve više siromašno i svaki dan jedan uski krug bogatih je sve više bogat. U Europi i u Hrvatskoj podjednako. Mi bi taj trend htjeli promijeniti, u jedinoj europskoj ljevici upravo to pokušavamo raditi. Pa koliko sam ja dao svoj doprinos, pokušao sam koliko sam mogu, nadam se da će to i hrvatski građani prepoznati. Još jedno pitanje na početku u vašem političkom prostoru. Prošle godine nije bilo konkurenata, sada su tu ORAH-a, donekle i Nacionalni forum Nikice Kavrića, brine li vas to? Pa ja ne računam da smo si mi konkurenti, iskreno govoreći. Ima jedan određeni krug tema gdje se naravno preklapamo, ali taj krug tema postoji između svih političkih stranaka. I oko takvih tema gdje se preklapamo, po lijepoj maniri Europskog parlamenta naći ćemo kompromis. Međutim, ovaj dio političkog zapravo diskursa koji se tiče odnosa rada i kapitala, ne vidim da je kolega Gabrić konkurent, a ne vidim ni da je gospođa Holik konkurent. Pa svi ste zapravo konkurenti u ovome studiju, svi idete na izbore i svi želite polučiti što bolji rezultat. Nijedna politička stranka ne izlazi sa zapravo pokušajima i prijedlozima da se u temelju promijeni način funkcioniranja Europske unije, pa onda i naravno naše zemlje. Hvala za sada. Gospođo Holi, nakon prvotne i politički i ljudski posve razumljive povrijeđenosti ljutne na premijera Milanovića, jer se morali dati, bili zapravo prisiljeni dati ostavku na mjesto ministrice zaštite okoliša, prije jednom od povrataka iz Sabora mogli biste, kako kaže kolega Milorad Šikanjić, koji radi naše uvodnike, naš komentator, na kamenitim vratima zapaliti svijeću u znak zahvalnosti, naime, svojim nepogrešivim darom da se rješava kvalitetnih suradnika u svega nekoliko mjeseci, premijer i Milanović i predsjednik SDP-a učinio vas je političkom zvijezdom u usponu. I svakim novim istraživanjem zapravo bilježite rast popularnosti, no hoće li to ipak biti dovoljno za jedan mandat u Briselu? Pa ja ne znam, naravno da će građani odlučiti o tome. Mi smo svjesni toga da smo jako mlada stranka, imamo 5 mjeseci, to je vrlo kratko vrijeme za izgradnju stranačke infrastrukture i financijske infrastrukture i svega ostaloga, ali ovo je prvi test za ORAH da vidimo na koji način se ideja uopće naša politička ulovila u hrvatskoj javnosti i na temelju toga kao velike ankete ćemo usmjeravati dalje svoje aktivnosti. Nemamo neka spektakularna očekivanja, biti ćemo zadovoljni ukoliko pređemo prag, naravno ukoliko osvojimo mandat skakat ćemo od sreće. Dobro, držite li ipak obmanom birača da ste nositeljica liste, a da će u slučaju osvajanja mandata neki drugi ORAH ići u Bruxelles, a ne onaj najpoznatiji Mirela Holi? Pa bila bi obmana birača da sam ja tvrdila da ću ja otići u Bruxelles, s obzirom da sam ja od samog početka rekla da neću biti ukoliko uspijemo osvojiti mandat u Bruxellesu. Ja mislim da to nije obmana birača. Mislim da ne bi bio vjerodostojan test za ORAH kada ja ne bih bila na listi, a nama je upravo to najvažnije, zato što jest činjenica da sam ja u ovom trenutku najprepoznatljivija osoba ORAH-a. Još jedno pitanje za vas. Hrvatski laburisti tražili su od Sabora očitovanje tko su stranke koje pripadaju vladajućima, a tko je oporba. Kako ste se našli među strankama koje su vladajuće, a izašli ste iz vladajuće? Je li to bilo po defaultu ili je to bilo po vašoj želji? To je bilo po mojoj želji. Naime, ja kada sam izašla iz SDP-a, pitali su me novinari na koji način ću se ponašati u budućnosti u Saboru. Ja sam rekla da ću i dalje podržavati plan, sve ono što je u skladu sa planom 21, zato što ja smatram da je to moja moralna odgovornost. Na kraju krajeva ja sam ušla u Sabor na temelju tog programa
I meni je žao što se, evo ga, vlada ne drži u potpunosti tog programa i ja upravo u skladu sa tim načelom i glasam u Hrvatskom saboru. Hvala lijepa. Gospodine Gabriću, evo, vi ste okupili da nacionalni forum predstavljate, ali vi ste okupili jednu koaliciju. Na početku vas molim da kažete našim slušateljima koji na ekranu neće vidjeti potpis. Pa s nama su HSLS, PGS, Primorsko-goranski savez i Lista za Rijeku. Dakle, mi smo isto kao i ORAH mlada stranka, svega 2-3 mjeseca smo na političkom životu, imamo neki zadovoljavajući rast broja članova, ali postali smo svjesni toga da SDP i HDZ vladaju na temelju Dontove metode. U parlamentu ovog trenutka SDP ima 24 zastupnika, HDZ 16 zastupnika koji su pripali zapravo Dontovom metodom, dakle glasovima malih stranaka koje su izašle na izbore, a zapravo nisu polučile uspjeh i bili su ispod izbornog praga, i ti se svi glasovi nezadovoljnih slijevaju u dva velika tabora. I Nacionalni forum želi pokazati da ima snagu da razvije vlastitu stranku, ali ima i snagu da okupi partnere na centru. Zbog toga smo u koaliciji sa HSLS. Znači, vi otimate iz desna i slijeva. Ne moramo otimati. Mi mislimo da je problem Hrvatske danas što je nemogućnost dijaloga između dvije vodeće stranke. Dakle, ako bi bio sad to možda mi ne ide u prilog. Zemlju može spasiti velika koalicija ili tehnička vlada. A budući dvije velike stranke ne mogu razgovarati, onda je potrebno stvarati jedno novo tijelo u sredini koje će povezati sve dobre ljude i sve ljude koji žele dobro ovoj zemlji, da bi stvorili dijalog oko toga što je bitno u ovoj zemlji. A to je ekonomija, zapošljavanje, demografska obnova, borba protiv korupcije i duhovna i vrijednosna obnova u Hrvatskoj, koja zapravo pokazuje da smo se mi danas nalazimo u nekoj moralnoj samoposluzi u kojoj svatko uzima ono što mu odgovara, a to su prava, a ne i obaveze. Dakle, Nacionalni forum se želi pozicionirati na centru. To je najteže, dobivate zaušnice iz lijeva i iz desna, ali vjerujemo da ima prostora za jednu ozbiljnu poziciju na centru koja će zapravo poticat velike i sve druge u Hrvatskoj da se stvara dijalog za bolju Hrvatsku. Gostujući nedavno kod kolegice Jasmine Popović u intervju tjedna, rekli ste kako očekujete 2-3 mandata u Europskom parlamentu. Jeste li danas realni u očekivanjima, budući da aktualne ankete na Nacionalnom forumu sugeriraju rast, ali ne i takav uspjeh? Nažalost, nećemo moći sigurno doseći 15%, ali danas se objektivno nalazimo na nekih 7% zajedno u našoj koaliciji i ovisi o tome kolika će biti izlaznost. Zbog toga smo u ovome trenutku malo realniji i prizemniji kad vidimo kako to teško ide i da nije baš lako uz ogromni napor postizat ciljeve koje smo si zadali. Ali to ne znači da nećemo se truditi da ostvarimo najbolji rezultat, i kao što je Mirela rekla, prvi uspjeh realni je preći izborni prag, a veliki uspjeh je osvojiti parlamentarnog zastupnika. Konačno da čujemo i našeg 6., ali ne nužno, onoga, evo tako je ispalo, sugovornika. To je gospodin Stjepan Ribić iz Saveza za Hrvatsku, koji okuplja 8 stranaka. Gospodine Ribiću, došli ste iz Osijeka jutros. Prije nego kažem zapravo što radite, javnost vas baš ne prepoznaje, ali radite na veliki posao u Briselu već. Koje su to stranke? Pa dakle, to su 8 državotvornih stranaka kojima je uvijek Hrvatska na prvom mjestu bila u prošlosti, a bit će i u budućnosti. I kao što ste rekli, evo, ja sam već zadnjih 7 godina u Briselu i Osijeku, gdje najviše radimo na privlačenju sredstava iz EU fondova, jer smatramo da je Republici Hrvatskoj itekako potrebna su sredstva, s obzirom da je naša članarina više od 500 milijuna eura godišnje, i u svakom slučaju mi ćemo se boriti da sve te naša sredstva vratimo u Republiku Hrvatsku, ali uvijek interesi Republike Hrvatske će nam biti na prvom mjestu i borit ćemo se dakle da što više naših projekta dobije sredstava iz fondova Europske unije. Upravo sam to htjela reći, da je manje poznato da ste iznimno uspješni, dakle vaša regija, vaša županija, to je Osječko-baranjska županija, po privlačenju novca iz europskih fondova. Dakle, to bi bila nekakav logični nastavak vaše karijere ako uspijete. Hoće li gospodin Milan Kujundžić, koji je nositelj liste, ili vi u Brisel u slučaju da bude jedan od kandidata izabran, zapravo, ako bude izabran gospodin Milan Kujundžić, hoće li on u Brisel ili vi? Dakle, kao što znate,
ovo glasovanje preferencijskog tako glasovanja. Tako je, to će nam objasniti koji su sada u Briselu. I mi smatramo da nemamo Zečeva na listi, dakle, naprotiv, mi smatramo da smo svi lavovi i kao pravi generali, kao pravi ratnici, naši predsjednici se nisu bojali izaći na listu, dakle, naprotiv, svi predsjednici su izašli na listu i svi su spremni boriti se i dalje za hrvatske interese, kako u Hrvatskoj, tako i u Europskom parlamentu. Stoga sve je otvoreno, na građanima je da izađu i da se slobodno preferencijski odluče koga žele zaokružiti. Da li je gospodin Kujundžić kao nositelj liste, kao iskusana osoba, ali svih 11 ljudi koji se nalazi na listi se mogu pohvaliti poštenim i spremno radom. Su svi otići u Brisel. Da. Dobro, još jedno kratko pitanje. Dakle, kao što će Zagorah glasovati, priklanjaju se razočarani SDP-ovci, tako Savez za Hrvatske i Hrle razočarani HDZ-ovci, računate li upravo na njihovo biračko tijelo ili? Pa mi računamo na biračko tijelo Republike Hrvatske, kojima je dosta bipolarizacije Republike Hrvatske, lijevih i desnih, i lijevi i desni su imali svoju priliku pokazati se što znaju i evo vidimo koji su to rezultati kada podvučemo crtu, to je praktički 400.000 nezaposlenih i Hrvatska na koljenima. Smatramo da je vrijeme kraja te bipolarizacije i da je vrijeme za nove snage i evo Savez za Hrvatsku poziva sve građane da kažu dosta je lijevima i desnima i da evo daju. Dobro, ali vi ste desni, smjer. Čak kažu malo i desnije od HDZ-a. Od centra na desno, da. Dobro, znači ne priznajete da ste desniji od HDZ-a? Jesmo. Dobro. E, da se sada vratimo gospodinu Piculi i gospodinu Plenkoviću. Upravo ovo preferencijalno glasovanje. Vaša HSS, dakle vaša koalicijska stranka gospodine Plenkoviću, provela je, a ja molim i gospodina Piculu da odgovori na isto pitanje, jer je riječ o informiranosti hrvatskih građana, jednu anketu u gradu Zagrebu koju je ispalo da više od 80% ljudi ne zna što je to preferencijalno glasovanje. Ako je tako u Zagrebu, kako je u Hrvatskoj. Jeste li dovoljno svi skupa, dakle, i SDP i HDZ i vlada i najveća oporbena stranka, dakle europarlamentarci, pa evo i gospodin Vuljanić, radili na toj promidžbi Europske unije, europarlamentarnih izbora i načina glasovanja? Dobro, lani je bilo glasovanje kako je bilo, ove godine će se također pokazati, poglavito u slučaju SDP-a, vjerujem, jedan svojevrsni animozitet prema vodstvu stranke koje je gospodina Piculu stavilo tek na peto mjesto, ali je činjenica da ljudi malo znaju zašto trebaju izići na europarlamentarne izbore i jesu li oni, ovo je pitanje za gospodina Piculu, jednako važni kao parlamentarni, kao što je rekla na predstavljanju vaše liste, odnosno na potpisivanju koalicijskog sporazuma predsjednica HNS-a Vesna Pusić. Idemo prvo gospodin Plenković. Pa evo samo kratki osvrt. Lani je bila katastrofa zato što je Kukuriku koalicija otvorila kampanju sa temom plaća europskih zastupnika. Od raspisivanja do izbora 43 dana, 0 eura u predkampanju, kompletno ispod radara nacionalnih medija i velika je odgovornost za onih 20% nedovoljno legitimiranih nas 12 zastupnika na vladajućoj koaliciji. U međuvremenu sreća da se ovdje otvori ured Europskog parlamenta, pa smo imali kampanju Djeluj, biraj, utječi, koja je bila institucionalna od strane parlamenta, vlada je nešto počela u zadnje vrijeme. Mi smo kao zastupnici sa svoje strane bili non stop na terenu, nema županije u kojoj zastupnici HDZ-a u parlamentu nisu bili, a i naša lista danas upravo ide na okupljanje različitih dijelova hrvatskog društva. S nama je predstavnik braniteljske populacije Komodor Tolić, s nama je predstavnik hrvatske dijaspore kolega Sablić iz Njemačke, s nama je predstavnica Hrvata iz Bosne i Hercegovine Željana Zovko, s nama je predstavnik umirovljenika gospodin Špika, dakle idemo na okupljajuću koaliciju. Dobro, a jeste li dovoljno informirani? Mislim da smo mi sa svoje strane kao europski zastupnici napravili maksimalno inovativni napor, da smo bili bez obzira na obaveze koje su 3,5 do 4 dana u Brislu i Strasburu, non stop na terenu, u medijima, društvenim mrežama, komunikaciji s građanima, predavanjima, fakultetima, komorama. Da li će to biti dovoljno? Vjerujte mi, iz iskustva onog prije referenduma, znam da komunikacije nikad dosta i smatram da smo nakon referenduma i u članstvu trebali pojačati tu komunikaciju sa svih aspekata da bi privukli birače na izbore, jer je važno da oni koji idu u Europski parlament na 11 godina zastupati sa različitih političkih opcija hrvatske interese moraju imati snažan demokratski legitimitet. Vidjet ćemo da li će odaziv na izbore biti veći nego lani, ja sam uvjeren da hoće i činim sve kao i sve moje kolege da to upravo tako bude, a mi ćemo na tim izborima između ostaloga i pobijediti, jer nemamo nikakvih Zečeva i nemamo ljudi koji kažu, eto,
idemo testirati sebe na europskim izborima. Ovo su odgovorni izbori, nije to test, to je odgovornost da se u Europskom parlamentu zastupa za ono za što se stoji u kampanji. Dobro, hvala. To je zanimljivo da i gospodin Karamarko i gospodin Milanović kažu da će pobijediti, da će pobjednici biti jedni i drugi, vidjet ćemo. Gospodine Picula, vraćamo se ovo naravno na pitanje. Ovo nije bio odgovor na pitanje, ovo je bila na mala reklamica, što je dozvoljeno. Dobro, dozvoljeno, da. A hoćemo odgovor se na pitanje. Naravno, molim vas. Evo ovako, ja smatram da su već građani na neki način svjesni koliko izbori za Europski parlament razlikuju izbore za Hrvatski parlament, pa i za tijela lokalne samouprave, jer prošle godine unatoč vrlo malom odazivu od 20% građana, čini mi se, neka me kolege isprave, da je nekih 60 ili 70% građana izašlih na te izbore koristilo svoje pravo da se preferencijalno odrede ne samo prema listi, nego i prema pojedinom kandidatu na te liste. Znači, imamo dobru osnovu, ljudi su uglavnom prepoznali što razlikuje izbore za Europski parlament. Ali dobro, idemo i možda rečenicu objasniti, preferencijalno glasovanje da naravno je izbor vlastitoga kandidata. Jelena, niste prekidali gospodina, nemojte ni mene. Oprostite. Ovako, prije svega, to je izuzetan novitet i ja bih volio da se vremenom ugradi i u sustav biranja Hrvatskog sabora. Dakle, kada dođete na listu, vi ocjenjujete, naravno, listu kao takvu, ali imate još dvije mogućnosti da podjednako tako i ocijenite nekog od kandidata na toj listi i zaokružite, ne znam, ili označite polje ispred njegovog imena, ili možete samo se odrediti prema kandidatu ili kandidatkinji, da budem korektan, na listi koja je ponuđena. Prema tome, vi vršite jednu vrstu preslagivanja ili ocjenjujete i onaj politički proizvod kojeg je ponudilo vodstvo određene stranke. To znači, ne morate se složiti s onim što je, ne znam, stranka istaknula, redoslijed, nego možete svojim, ne znam, stavom napraviti jednu vrstu intervencije u samom rasporedu, što je, ja mislim, jedna revolucionarna novina, jer time se utječe i na partitokratski način vođenja i autoritarni način vođenja hrvatskih stranaka, manje više sve, praktički i nove i stare, pokazuju tendenciju da se vremenom autoritet onih koji vode stranke i ne kontrolira. Prema tome, tu je prilika za građane da izvrše jednu intervenciju. U kojoj mjeri će to sada biti prepoznato? Ja se nadam da hoće, jer upravo i trojica ljudi koji ovdje su u vašoj emisiji i ostalih 9, svaki put kad se digne u Europskom parlamentu, oni su dali svoj obol da ih se prepozna i kao pojedince koji djeluju u Europskom parlamentu, a ne samo kao, jasno, ljude koje je netko postavio na listu pa su po inercijom glasačkog opredjeljena došli u Europski parlament. Dobro, sad mi dopuštate da postavim da vam postavim pitanje. Idemo. Dakle, kad ste rekli da li bi ovaj model trebalo prevesti na parlamentarne izbore, naime, imamo inicijativu GONG-a da se promijeni izborni sustav i da se preferencijalne liste sa izborima kandidata, a ne onako da ljudi ulaze u sabor, redoslijedno trebalo, dakle, bi li taj model koji se sada provodi za europarlamentarne izbore trebalo preslikati na parlamentarne izbore? Ako mi dođe GONG sa takvim prijedlogom, potpisat ću ga odmah. Dobro. Inače, zahvaljujući Milanovićevoj kazni i stavljanju na 5. mjesto liste, opet vam se smiješi, kažu analitičari, najbolji rezultat na SDP-ovoj listi. I mislite li, ako se to dogodi, da će članstvo, glasujući za vas, pokazati šefu stranke palac dolje? Ja se nadam da će oni glasati, birači, ne samo članovi stranke, građani, za mene, zato što je ovo ne samo zbog političke dosljednosti, nego prije svega zbog rada uočenog u Europskom parlamentu, da nisu pogriješili prošle godine. Sigurno da će jedan dio ljudi se opredijeliti i zbog drugih motiva, od kojih ovaj kojeg ste upravo pisali nije beznačajan. Dobro, znači računate na jednak broj glasova kao prošle godine. Dakle, najveći broj glasova na listi. Kako što je rekao dobro gospodin Nikica Gabrić, ovi se sve odazivu ako ljude galvaniziramo, ako na neki način ih uvjerimo. Imate 47 dana. Da, ako imamo, i to je dosta duga kampanja. Prošle godine smo trpili kritiku da je bezvezna, niskoprofilna, prekratka, nevidljiva. Ove godine već pomalo dolaze kritike da je preduga, preskupa, da ćemo ljudima ići na živce, ali ja mislim upravo zbog ovog noviteta i mogućnosti preslagivanja na političkoj sceni, kako stranaka, tako pojedinaca, da se vrijedi potruditi. Gospodine Vuljaniću, gospodine Gavriću. Sustav preferencijalnih glasova, dakle, situacija u kojoj građan bira ne samo svoju političku opciju, nego i čovjeka iz te opcije, bitan. Bilo bi dobro da ne nastavimo sa onom našom klasičnom logikom glasanja protiv. Pa kad se glasa za kolegu Piculu, da to znači glasanje protiv Milanovića, i druga situacija sa kolegom Štirom i HDZ-om. Bilo bi dobro da se stvarno glasa za ljude koji su prepoznati, da mogu obaviti tamo posao. Ovo nisu izbori proba
za parlamentarne izbore. Ovo su stvarni izbori. Dobro, ali prvi rejting stranaka jesu. U kojem se odlučuje o 50, 60, 70% hrvatskih propisa. I tamo trebaju sjediti ljudi koji će znati taj posao obaviti. Ne samo biti stručni, nego znati razgovarati s onima sa druge strane. Dobro, trebaju li znači biti ljudi koji su bili do sada? Ako sam dobro protumačila ovo što ste rekli? To će građani ocijeniti. Jesu li ti ljudi zapravo znali ispuniti tu funkciju i igrati po pravilima Europskog parlamenta ili možda među novima ima neki koji će to znati bolje napraviti. To je na građanima da ocijene, samo trebamo znati da su pravila igre tamo drugačija. Pravila igre nisu svrstavanje u velike blokove pa onda ko je jači na stolu taj kvači. Pravila igre su razgovarati sa drugom ekipom, s onom koje se inače ne slažete, inači čarobni kompromis. Ima ljudi koji to mogu, ima ljudi koji to ne znaju, koji su isključivi i koji kompromis ne priznaju kao ideju funkcioniranja. Ti tamo ne funkcioniraju. Jedna mala intervencija, gospodin Picula je tako učeno to objasnio šta je preferencijalno glasanje, da Štef iz Zagorja i Stipe iz Dalmacije nisu to razumjeli. Ajde, vičte. Pa ja mislim da ljudima treba reći, ljudi možete glasati za listu i unutar liste možete zaokružiti bilo koje kandidata i na taj način pokazati to preferencijalno glasanje ili samo za kandidata. Ali objašnjenje je tako bilo da ljudi ipak moramo shvatiti da nisu u Hrvatskoj svi obrazovani na tom razini kao ljudi koji sjede tu i da moramo i na jednostavan način reći čemu to služi, kako će to napraviti. Pogotovo zbog toga što je prošle godine bilo manje od 21% ljudi. Dakle, ljudi se nisu susreli sa tom velikom plahtom i kako će sad oni tražiti to što treba za okolje. Ali ipak ih je 60% bez obzira na kvalitetu tumačenja iskoristilo. Pa naravno da iskoristilo oni koji su pripadali dva velika stranačka bloka, dakle kroz stranke je prošlo, sigurno puno lakše nego kroz građanstvo. I tu bi i mediji trebali imati svoju ulogu da objasne ljudima šta se postiže takvom glasanjem. Pa dobro, zato smo vas pozvali umjesto da mi objašnjavamo. Dobro, evo sad ćemo čuti gospodine Ribića pa ponovno gospođu Holly. Gospodine Ribiću, dakle, pogled iz Brisela imate, pogled iz Osijeka imate, koliko su ta dva pogleda, koliko se oni susreću ovdje u Hrvatskoj, zašto su zapravo rezultati nakon ulaska u Europsku uniju tako slabi? Vi imate dobro iskustvo povlačenja, dakle primjer ste dobrog povlačenja novca iz fondova Europske unije. Međutim, u Hrvatskoj se živi lošije. Kako onda izvesti ljude na birališta kad živimo lošije, a svi smo zapravo većina ili oni koji su izašli na referendum željeli ući u Europsku uniju? Dakle, po meni ovaj problem je što smo u Brisel poslali ljude koji su odvojeni od terena, koji ne znaju koje su potrebe terena, koji su dosta administrativni ljudi iz ureda i nažalost to ono što nam se događa, što ti ljudi programiraju budućnost, a nemaju veze što se u stvari događa u svakom naselju, u svakoj ulici, u svakoj općini, u svakom gradu. Zbog toga pitali ste koja su dva pogleda između Brisela i Osijeka. U svakom slučaju moj rad u Osijeku dole sa svim općinama, gradovima u stvari ukazuje koji su to pravi problemi na terenu, a ti su problemi da ljudi nemaju posao, da ljudi traže po kontejnerima hranu i jednostavno to trebamo zaustaviti. Kako možemo zaustaviti? Možemo zaustaviti tako da omogućimo dolazak evropskih sredstava na teren, dakle u istinu gdje je potrebno. Evo i danas mi imamo Međunarodni dan svjesnosti o mina, pa da li je Evropska unija zna uopće da je Republika Hrvatska još uvijek pod minama. Netko to o tome treba progovoriti. Da li pa dobro, netko... o tome se stalno govori. Mislim, ne možemo reći da u svakom slučaju. Da, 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 bili da, o problemu mina u Europi. Da, 2009. godine pod Odbor za obranu i sigurnost Europskog parlamenta imao smjernice za Europske komisije za pomoć zemljama u problemama s minama. Republika Hrvatska nije bila na tom popisu. Naš ured, predstavništvo Slavonije i Baranje, ja osobno smo uvrstili Republiku Hrvatsku na taj popis prioritetnih zemalja za pomoć u razminiranju i tako stvorili predispozicije da Republika Hrvatska može dobivati sredstva kroz fondove Europske unije. Mogu vam točno nabrojati kroz koje programske okvire i koliko sredstava smo dovukli u Republiku Hrvatsku za pomoć u razminiranju. Stoga nemojte mi govoriti da sam neinformiran. Dobro, ali dovele su to i HDZ-ova i SDP-ova vlada, ona da, bivša. Da, koji su zaboravili. Dobro. Prije gospodina Plenkovića da čujemo gospođu
gospođu Holly, ona je sada na redu. Gospođo Holly, na čemu ćete bazirati kampanju ove 47 dana? Hoće li to biti prošlost, sadašnjost ili budućnost? Čini mi se da Hrvatska malo previše živi u prošlosti. Da, mi u svakom slučaju nećemo uopće ići u prošlost, zato što smatramo da se Hrvatska treba posvetiti sadašnjosti i stvaranju preduvjeta za bolju budućnost. I ono što je važno reći, dakle, ukoliko mi uspijemo ostvariti mandat u Europskom parlamentu, mi ćemo biti dio frakcije IGP-a, odnosno Europske stranke zelenih. I htjela bih na neki način malo replicirati gospodinu Plenkoviću, koji inzistira na tome da će njihova lista biti pripadna frakciji Pučana. Ja mislim da to nije u potpunosti točno, s obzirom da se na njihovoj listi nalazi gospođa i Ruža Tomašić, koja sigurno neće biti u frakciji Pučana, koliko je meni poznato. I ono što mene osobno smeta u cijeloj ovoj kampanji je to što mi uopće ne razgovaramo u stvari o programima. I mi ne znamo sa kojim programom, koja stranka u stvari ide na te izbore. Dobro, imat ćete 47. Mi smo već objavili naš program. Naš program je dostupan na našim web stranicama. Mislim da druge stranke nisu objavile svoje programe, ali eto ga. Dobro. Možemo onda govoriti isto o nekoj vrsti prevara birača, i ako se već govori o testu. I interesantna je ta u stvari nervoza i sa ljevice i sa desnice zbog toga što ORAH ove godine sudjeluje na europskim izborima. Dobro, vaši birači nisu na desnici ili računate i na njih? Pa da, ali evo ga, dolaze prilično kritični tonovi sa desne strane, to je interesantno. Dobro, gospodine Plenkoviću, željeli ste riječ, a imate i moje pitanje, evo sada Ruža Tomašić, u kojoj će frakciji biti u Europskom parlamentu, da li u onoj u kojoj je sada? Prvo, ne znam kako se kolegica Holly prepoznala u nekakvoj nervozi, ja mislim da apsolutno to nije točno. Prvo, program Europske pučke stranke naravno da pokriva i sva ona pitanja koja se odnose i na zaštitu okoliša i na održivi razvoj i na klimatske promjene. U krajnjoj liniji, o tome sam ja organizirao jednu veliku konferenciju u studenom ove godine, uključivši sve stručnjake koji se bave klimatskim promjenama u Hrvatskoj. Kada je riječ o ovom što je rekao kolega Ribić, da zastupnici koji su u Europskom parlamentu su birokrati iz ureda koji nisu na terenu. Mislim, ako je nešto netočno, onda je to netočno. Upravo smo mi svojim aktivizmom po županijama, HDZ-ovi zastupnici imaju inače asistenta u svakoj hrvatskoj županiji i znamo točno što se događa na terenu. Kolegica Maletić organizirala više konferencija o korištenju europskih fondova možda nego sva ministarstva ove vlade u posljednje vrijeme. Prema tome, mislim da tu zaista niste korektni kada je riječ o tome. Što se tiče programa, naš je program usvojen, prije svega velika platforma u Dublinu na kongresu Europske pučke stranke početkom ožujka. Predsjedništvo HDZ-a i Nacionalnog vijeća su ga usvojili sada prije dva dana. Danas predstavljamo i listu i program, sve je već praktički na internetu, prema tome ja se veselim nekoj drugoj emisiji, a valjda će biti sučeljavanje. Biće. Ovaj put apeliram zaista na javne servise, jer ovo što je bilo prošle godine nije bilo odgovorno prema hrvatskim biračima, da je bilo sučeljavanja, vjerujem da je bilo. Evo vidite, mi smo vas sučelili i prije početka službene kampanje. Ja vam čestitam na tome, gospođo Jukiću Grin. Dobro, Hrvatskome radiju. Odluka nije bila samo moja, ja sam samo jedan od izvršitelja. Gospodine Picula, kako će se graditi? Dakle, gospodine Plenkoviću, evo, vraćam se vama, samo jednu rečenicu, molim vas. Hoćete li... Ruža Tomašić će biti u skupini europskih konzervativaca i reformista, peta skupina po snazi, nikakva krajnja desnica, to je vrlo eurorealistična stranka, čiji su članovi bili u grupi EPP od 92. do 2009. Stvar je sasvim jasno. Ostalo mi Kukuriku ima dva čak kandidata za šefa komisije, i Šulca i Verhofstadta, za razliku od njih. Ali dobro, stajališta politička se ne... gospodina Junckera sasvim jasno kao budućeg predsjednika komisije. Dobro, hoćete li graditi kampanju na sadašnjosti ili prošlosti? Mi gradimo kampanju na našoj političkoj platformi i na našim stajalištima. Ona je okrenuta boljitku hrvatskih građana, okrenuta je budućnosti, ali vrlo jasno i decidirano se određujemo i prema pitanjima prošlosti. Gospodine Picula, SDP, kako će izgledati vaša kampanja? Evo, ako budući da koristim prigodu da smo izloženi radiju sa slikom, da. Dobro, evo kamera može se, radio sa slikom. Na tome program je tu u okviru naravno onoga što smo dogovorili u Rimu, znači prvih 100 dana za promjenu Europe. Slažem se doista da bi trebalo organizirati posebnu emisiju. Kolegica Mirela je u potpunosti pravu, moramo sučeliti ne samo osobnosti, nego moramo sučeliti i programe i bit će prigoda o tome razgovarati. Uglavnom, program tu postoji i treba naprosto ga baždariti, kalibrirati pred našim
biračima. Dobro, sadašnjost i budućnost ili prošlost. Naime, sadašnjost nam je poprilično tužna. SDP nije uspio u ovih 2,5 godine poboljšati standard, nego ga je dodatno urušio. Kako onda građani sada mogu vjerovati da će taj standard u budućnosti treba biti bolji? Treba izaći na izbore 25. svibnja, jer ova kriza koja između ostalog trese i Hrvatsku nije naravno domaća. Mi smo naravno dali svoj doprinos. Ali smo najgore prošli. Da, najlošije smo prošli. Cijela Europa je loše prošla. Ona je uvezena sa Wall Streeta pred 4-5 godina. Amerikanci i neki drugi dijelovi svijeta se pomalo izvlače iz krize. Europa, nažalost, pokazuje tek slabašne znakove oporavka. Dobro, ali ne možemo usporediti dijelovi Hrvatsku i ostale europske zemlje. Ali cijeli dijelovi Europske unije ovoga trenutka se još muče da uopće ostvare nekakav gospodarski rast. Zašto je to tako? Zato što smo u posljednjih dva mandata imali Barrosovu komisiju koja je vrlo teško tražila izlaz iz sadašnje krize i mnoge mjere koje su predložile naprosto su bolesnika učinile još bolesnijim. Prema tome, izlazeći na izbore 25. svibnja, prije svega hrvatski građani imaju prilike mijenjati poziciju u Europskom parlamentu, odnosno novi sastav Europskog parlamenta može dati novu komisiju koja će prekinuti sad sa dosadašnjom politikom koja nažalost u Europi nije dala rezultate koji se nije očekivalo i vjerojatno posljedično vjerujem da će i hrvatska vlada imati bolji ambijent da i realizira ono na što se obvezala. Ako ne realizira, znamo iza toga slijede parlamentarni izbori u Hrvatskoj. Tako je. Gospodine Vuljaniću? Naravno, prošlost treba razumjeti, inače ne možete razumjeti ni sadašnjost. Dobro, ali trebali se stalno vraćati 50 godina. Ali izbori trebaju krenuti od sadašnje situacije. Na neki način smo ušli u nju. Rekao je kolega Picula, Barrosova komisija je tako, ali Barrosova komisija imala sjajne učenike, između ostalog i hrvatsku vladu, koja je nastavila provoditi program rezanja i reže sve osim naravno privilegiranima. Europa treba promijeniti smjer. Savršeno je jasno da će neka od sadašnjih velikih grupacija i dalje biti najveća. Ali je pitanje s kim će i na koji način surađivati. Hoće li Europa nastaviti sa ovim financijskim kapitalizmom gdje se banke spašavaju, a radnici jure po kontejnerima tražeći obrok? Ili će Europa se okrenuti ka onom što je kroz posljednji 50 godina bilo mjesto gdje se moglo pristojno živjeti, zbog čega je takva Europska unija napravljena? To je zapravo ključno pitanje. Zato je bitno ne samo koji će ljudi otići tamo, nego i kakve ideje će otići tamo i kakvi programi. Ja sam vidio koje šta do sada u ovih 20 godina politike, ali nisam vidio recimo ekonomski program HDZ-a. Ja ga nisam vidio, možda je bio nekad napisan, ali stvarno ga nisam vidio. Da bude jasno poređeno onako kako stvari funkcioniraju. Vidio sam ekonomski program SDP-a, plan 21. Dobro, on je poginuo naravno. Pa ajmo izići sa nečim konkretnim van i suočiti se s programima. Evo, za riječ se javljaju i... Ma ja sam želio samo reći glede programa Saveza za Hrvatsku da je naš program spreman i po danom početka kampanje da će biti javno objavljen. Dakle, na internetu ili... Da, točno. Na internetu, ali vi ćete ga prezentirati i na vašim skupovima. Jasno. Pa i Nacionalni forum ima svoj program i za Europu, ali onaj koji je važniji za Hrvatsku. Dakle, ono što možda se dijelom išlo na testiranje i Mirelu i nas, pa i Savez za Hrvatsku, je da su europarlamentarni izbori jedna velika javna anketa o položaju novih političkih opcija koje se bore u odnosu na dvije velike političke opcije, HDZ, SDP i druge. Dakle, za nas je prilika to da govorimo i o hrvatskim prilikama, a da govorimo i o europskim prilikama. Ono što u Hrvatskoj je veliki problem je nemogućnost dijaloga i rješavanje budućnosti. Dakle, ne može se budućnost Hrvatske riješiti u jednoj permanentnoj optuživanju ko je lošiji, vi ste gori. Dakle, ono što je nažalost, ali tako će biti kampanja i tako je svakva kampanja. Svaka. Ako pristajemo na takvu vrstu kampanje, mi nećemo voditi takvu kampanju. Nažalost, SDP je potrošio svoj mandat na tom svađama i on više nema niti snagu da izvuče zemlju u ovih godinu i po dana. Oni će se baviti unutar stranačkim pitanjima i preslagivanja i nekim dvorskim igrama. I ono, nažalost, što moram reći, SDP nije naučio lekciju jednu. A to je da nije pobjedio na izborima, nego je HDZ sam sebe pobjedio, a
državno odvjetništvo je pomoglo SDP-u da dođe na vlast, a mislim da će sada državno odvjetništvo nažalost pomoći SDP-u da ode sa vlasti, upravo zato što permanentno u hrvatskoj politici imamo bahatost. Bahatost Sanadera, bahatost Milanovića, bahatost ljudi koji su izgubili odnos sa realitetom i ne vide uopće šta se dešava. Dakle, ljudi koji gore sjede na Gornjem gradu ne vide kako žive ljudi u Ilici. I potpuno su izvan realiteta. To je najveći problem u ovoj zemlji. Hvala lijepa gospodine Gavriću, gospodin Picula replika, gospodin Plenković replika. Idemo lagano prema kraju emisije. Još imamo 6 minuta. Replika. Pa evo, prozvan je SDP. Nećete ništa, nećete braniti stranačkoga šefa, nećete braniti šefa vlade. Dali ste riječ gospodinu, ja ću se javiti, ali vidim vaše pitanje, pa onda. Pa ja moram stvarno reći za hrvatsku javnost, nekako ovoj misiji se provlači teza da su europski izbori neka anketa standinga novih stranaka. Definitivno jesu. To je malo skup sport da bi nam izbori za 5 godina tijela koje odlučuje, ne, oni su za nas politički izbori gdje odlučujemo o našoj participaciji, o donošenju odluka na europskoj razini u sljedećih 5 godina koje su relevantne i za vas i za sve hrvatske građane, naravno i za nas. Ali neće li građani time i pokazati za koju su političku opciju, jesu li razočarani sa građani to su, rade, naravno. Gospođo Jukić-Ugrin, mi imamo situaciju da su europski izbori nekada dijelom konstruktivni, ali kao i svaki izbori prilika za prosvjed građana, za nesnalaženje ove vlade u Europi, za Lex Perković, za slabo povlačenje fondova, za proceduru prekomjernog proračunskog manjka, za korupcijske afere trenutno. Sve to u kontekstu izbora, ali ovi izbori na političkim strankama je odgovornost, oprostite, da gledamo u budućnost Hrvatske kao članice Europske unije koja konzumira ono za što se 20 godina trudila i HDZ i naši partneri s tom platformom ulaze u ove izbore, takav je naši program. Da, u ove izbore doista ulaze i SDP i možda neki drugi pojedinci zbog propusta pojedinaca ili zbog naravno kaznenih djela za koje trebaju odgovarati ako to tako bude. Ali imamo i fenomen da ulazi jedna organizacija koja je kolektivno osuđena zbog kriminalnog djelovanja, to je HDZ. To do sad nismo imali, bit će zanimljivo vidjeti tu vrstu barometra, a zovu se europski izbori, da li će to naškoditi ili ne, ili se doista pokazuje ne kao urbana legenda, nego kao legenda da HDZ može raditi ovom narodu što god hoće, a uvijek ima negdje oko 25% biračke podrške. Naravno, vidjet ćemo kako će i SDP proći suočen sa naravno nizom ovih stvari koji su vrlo ozbiljne. Danas isto otvara se nova afera s, mislim da je gradonačelnica Koprivnice u igri nekakvi putni nalozi, dakle svaki apsolutno dan, treba naprosto to ispitati, izložiti oku javnosti, naravno djelovanju pravosuđa. Je li šef vaše stranke i premijer pravilno postupio prije 2 dana kad nije eksplicite rekao što bi, da bi ti ljudi trebali iz moralnih i političkih razloga bez obzira na presudu ili nepresudu podnijeti ostavke na svoje funkcije? Ma kaznena odgovornost se utvrđuje u pravosudnom postupku, političku odgovornost utvrđuje politička stranka. Sigurno da je trebalo jasnije kazati, odrediti se prema onome što o čemu bruji naravno cijela Hrvatska, vidjet ćemo što će se događati sa pojedincima suočenim sa ozbiljnim optužbama, ali politička stranka mora biti krajnje jasna, ne zbog izbora. Jer se trebalo čekati do srijede, odnosno do subote do glavnog odbora s ovim ili nije. Vaše stajalište, vi ste bili hrabri u nedjeljom u 2 kad ste rekli da ste zaslužili, da je trebalo biti da ste zaslužili prvo mjesto na listi, jeste li imali nekakvih posljedica poslije toga u stranci ili vas zvao premijer, odnosno predsjednik stranke? Ne, zvali su me mnogi kolege i razgovarali smo o tome, neki su izrazili svoje slaganje, neki su naravno mislili nešto drugo, pa nikakvih posljedica nema. Na kraju krajeva ja sam danas ovdje u vašoj emisiji. Evo upravo me to začudilo da su vas poslali. Pričekajte malo s pravomoćnosti presuda pa onda diskvalificirajte. Dobro, imamo dvije minute do kraja, po jednu rečenicu. Dobro, jednu rečenicu. To ne bilo loše za jednu rečenicu. Dobro. Uveći se ovim kako će građani procijeniti ovo što se događa u raznim političkim strankama. Možda nikako, ako se te političke stranke postave, nas se to ništa ne tiče, što je premijer Milanović i što je isto tako i Karamarko rekao, to se nas ne tiče, to se nas svih tiče. Dobro, ja se gotovo, politika svima zgadila. Jedna rečenica. Ja mislim da građani Hrvatske moraju shvatiti da je nekad moć bila u Beogradu, da je 23 godine politička i ekonomska moć bila u Zagrebu i da je sada politička moć zapravo u Briselu i zato ih treba pozvati da izađu na izbore, da daju svoj glas za one za koje vjeruju da bi odlično vodili njihova privatna poduzeća ili odgajali djecu, a ne prodavali maglu. Jedna rečenica, gospodine Ribiću. Desni su nas pokrali, lijevi su nas dokopali, Savez za Hrvatsku je budućnost, pozivamo sve građane da izađu na izbore i podrže Savez za Hrvatsku. Gospođo Holi, neka posljednja rečenica ove emisije pripadne vama. Dakle, problemi se ne mogu rješavati primjenom istog modela koji je doveo do ovih problema. Nažalost, velike stranke
cijeli niz godina primjenjuju jedan te isti model neoliberalnog kapitalizma. Hvala lijepa cijenjeni gosti, znam da je vrijeme prebrzo prošlo, da puno toga nismo rekli, ali mislim da smo rekli puno toga s obzirom da vas je bilo šest i da je ovo bilo prvo pravo sučeljavanje uoči izbora za Europski parlament. Ja bih samo zahvalila još jednom cijenjenim gostima, a današnji Poligraf koji je bio predstavljanje sučeljavanje trenutačno prema anketama najjačih političkih snaga, dakle onih starih i novih, realizirali su Tomislav Kasun, Miroslav Šeb, Milorad Šikanjić i Milena Jukić Ugrin. Do slušanja idući petak. EU izbori 2014. Poligraf. Politički grafikon.